Tito je naručivao bombardiranje Hrvatske. Povijesna analiza i politička rasprava. Zar je moguće da je Josip Broz Tito, vođa partizanskog pokreta i kasnije doživotni predsjednik Jugoslavije, aktivno sudjelovao u naručivanju savezničkih bombardiranja hrvatskih gradova i sela? Ova kontroverzna teza zahtijeva kritičku analizu i suočavanje s neugodnim povijesnim činjenicama. Saveznička bombardiranja tijekom Drugog svjetskog rata u Hrvatskoj ostaju bolna točka. Dokumenti ukazuju na ogorčenje hrvatskog stanovništva koje je te napade smatralo čisto terorističkim. No, je li to bila samo reakcija na ratne strahote ili dublji izraz političkog neslaganja? U pozadini savezničkih bombardiranja stoji složena mreža suradnje između partizana i savezničkog zrakoplovstva. Njemačka izvješća iz tog vremena ukazuju na partizanske radiostanice koje su navodile savezničke zrakoplove. Jesu li partizani koristili savezničku pomoć za ostvarenje vlastitih političkih ciljeva, zanemarujući civilne žrtve? Dokumenti otkrivaju da je Josip Broz Tito osobno tražio od saveznika bombardiranje određenih lokacija u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Srbiji. Je li to bila legitimna vojna strategija u borbi protiv okupatora i njihovih suradnika, ili bezobzirno žrtvovanje civilnog stanovništva za postizanje političke prevlasti? Zanimljivo je primijetiti da su, unatoč traženju savezničke pomoći, komunistički aktivisti krivnju za civilna stradanja prebacivali na Britance i Amerikance. Je li to bio dio šire strategije za pridobivanje stanovništva na stranu komunizma i Sovjetskog saveza? Prosvjed zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca protiv savezničkih bombardiranja pruža važan moralni uvid u to vrijeme. Stepinac je upozoravao na uništenje hrvatskih sela i gradova, ističući da takvi postupci potkopavaju europski kulturni poredak i guraju narod u ekstremizam. Njegove riječi i danas odjekuju kao podsjetnik na važnost zaštite civilnog stanovništva u ratnim sukobima. Ova povijesna analiza otvara mnoga pitanja i potiče na daljnje istraživanje. Pozivamo hrvatske povjesničare, političare i široku javnost da se uključe u otvorenu i argumentiranu raspravu o ulozi Josipa Broza Tita u savezničkim bombardiranjima Hrvatske. Proučimo arhivske dokumente, analizirajmo povijesne izvore i suočimo se s neugodnim istinama kako bismo bolje razumjeli našu prošlost i izgradili pravedniju budućnost. Podijelite ovaj tekst, komentirajte i potaknite druge na razmišljanje.